stopa inflacije u ovoj godini dosegla je najvišu rekordnu razinu od 13,2% prema podacima DZS-a i bit će prisutna i u 2023. prema podacima HNB-a, što znači da su realne plaće u odnosu na prošlu godinu pale za preko 5%. U padu su i mirovine, pola milijuna ljudi živi na rubu siromaštva, broj blokiranih je nikad veći 240.000, a pola ljudi u našoj zemlji radi za plaće koje su manje od 6.290 kuna, to je medijan, to znači da sa svojom plaćom jedva mogu pokriti hranu i režije, pogotovo ako se uzme u obzir da je potrošačka košarica u odnosu na prošlu godinu narasla za preko 20%. A u Gradu Zagrebu se sprema još jedan udar na životni standard građana. Ovaj put poskupljenje vode od 20%, kao da nije dovoljno da građani Grada Zagreba moraju platiti boksove za smeće, plave vrećice, veće troškove odvoza otpada, da im se prijeti kaznama, da su vrtići poskupili, to sve nije dovoljno, treba još podići cijenu vode. Kako je rekao gradonačelnik Grada Zagreba prošli tjedan, poskupljenje vode će biti 20% od 2023. godine, pravdajući to potrebom ulaganja u sustav vodoopskrbe, s obzirom da isti trpi velike gubitke. Najavio je da će 3/4 ići u ulaganje u vodoopskrbnu mrežu, a za četvrtinu nije poimence navodio, ali je iz obraćanja javnosti bilo jasno da bi se s tom četvrtinom trebale podmiriti obveze po uredbi o visini naknade za korištenje voda, ali i ostali valjda povećani troškovi eksploatacije crpilišta i distribucije vode svim korisnicima u Gradu Zagrebu. Nakon što je Vlada RH potom odgodila primjenu ove uredbe za godinu dana, taj isti gradonačelnik najavio je da ipak poskupljenje neće biti 20%, već će biti nešto manje, ali neće uslijediti odmah 1.1.2023. nego će tek odlučiti kada će se dogoditi poskupljenje. Jasno je da je potrebno ulagati u sustav vodoopskrbe u Gradu Zagrebu, no jasno je da se to može odraditi i iz drugih sredstava, a ne direktno iz povećanja cijene vode. No koja je zapravo podloga za poskupljenje vode u Gradu Zagrebu? To nije rečeno, jer nije napravljena ni analiza na kojim se dijelovima gubi voda, koji su prioriteti sanacije vodoopskrbne mreže, koliko je tih projekata spremno za realizaciju, koliko je tih projekata prijavljeno i koje se mogu financirati iz sredstava EU i drugih izvora i koliko tih projekata se može financirati iz samih prihoda vodoopskrbe i odvodnje. Naravno da nikakva analiza nije napravljena, već se odluka donosi, kako čujemo, cjenkanjem kao na placu u stranci Možemo. Zašto gradonačelnik i nova gradska uprava žele uzeti dodatan novac iz džepova Zagrepčanki i Zagrepčana? Možda da bi se pokrpale rupe nove rastrošne uprave Zagrebačkog holdinga koja je prije nekoliko mjeseci digla skoro 2 milijarde kuna kredita i pritom založila vrijedne gradske nekretnine, uključivši i kompletnu Zagrebačku plinaru. Gdje je otišao taj novac da sad opet fali novca u Zagrebačkom holdingu? Podsjetit ću da građani Grada Zagreba novim direktorima Zagrebačkog holdinga plaćaju stanove u Zagrebu, električne automobile marke Tesla, putne troškove kad dolaze iz svojih sredina u Grad Zagreb par dana na posao, jer neki od njih ovdje ne žive pa valjda zbog toga ni ne mogu razumjeti probleme koje muče stanovnike Grada Zagreba. I inače, jedan savjet gradonačelniku i gradskoj upravi, neka se prvo u vodoopskrbi i odvodnji analizira koja sve kućanstva u Gradu Zagrebu nisu evidentirana u sustav VIA kao korisnici njihovih usluga, jer upravo su ta kućanstva ilegalno priključena na sustav i oni su potrošači vode koje se evidentira kao gubitak sustava, te neka se ta kućanstva priključi na sustav pod istim uvjetima kao ostale korisnike. Tad će tek moguće biti napraviti analizu i vidjeti koliki je stvarni gubitak sustava, a istovremeno će se iz dodatnih prihoda vodoopskrbe i odvodnje stvoriti dodana vrijednost iz koje se mogu financirati radovi odnosno obnova vodoopskrbne mreže. Hvala.